Iako mu je život uskratio vid i sluh, Mario je hrabro sjeo za volan prototipa hrvatskog elektromobila i još jednom dokazao da je uvijek moguće pomaknuti svoje granice. Malo tu ispod lijevog vatabra zadnje, to bilo. To je okej, to je okej. Ne, okej, dobro je, sve. Za mene to puno znači, jer sam cijeli život veliki ljubitelj automobila. Moram reći da moji sebi su automobili i ekologija. Zato sam ja odlučio voziti ovaj elektromobil jer sam veliki borac zaštite okoliša. Mario je u vožnji ipak imao malu pomoć. Vlasnik elektromobila koji postiže brzinu od 200 km/h, Mario je preko dogovorenih znakova pokazivao put. Pa iznenadio sam se, naravno imao sam neka očekivanja s obzirom da je čovjek gluh i slijep. Mislio sam da će biti teško komunicirati s njim, da mu kažem kuda vozi, ali dosta dobro shvaća, pošto valjda mu fale ta osjetila je druga osjetila puno bolje izgradio, tako da je on uvijek znao čak na kojem dijelu staze se nalazi i moram priznati da je jako hrabar jer je vozio bez da vidi kud ide 120 na sat. No Mario vidi mnogo više nego što bi to mogli zamisliti. Samo on vidi malo drugačije. Sve točno znam kuda vozim, tako da imam u glavi misao unutarnjem oku, siloviti sliku u boji, kao da stvarno vidim ispred sebe kuda vozim. Mario nam je već dokazao da odlično igra košarku, sada je pokazao da zna i voziti, pa smo ga morali pitati što je sljedeće. Pišem knjigu koju namjeravam izdati. To je knjiga o mom životu. Iz njegove knjige, ali i života, svi bi mogli naučiti važnu lekciju. Sjetite se Marija kad sljedeći put pomislite da nešto ne možete. Uz sve što je postigao, Mario nalazi vrijeme i za druge. Predsjednik je udruge Pomaganje je in, pa je zato i ovom prilikom podsjetio. Lajkajte na Facebook, Pomaganje je uvijek in. Bravo, bravo, bravo.